Budvanin Miloš Marović prebačen je kasno sinoć u istražni zatvor gdje bi trebalo da boravi u pritvoru do 30 dana. To je odlučio tim ljekara koji je sinoć pregledao sina visokog funkcionera DPS-a Svetozara Marovića nakon saslušanja u Višem sudu koji je odredio njegovo zadržavanje. Prema nezvaničnim medijskim navodima u pitanju je bolest koja nema karakter teškog oboljenja. Odbrana međutim smatra da bi Marovića ipak trebalo uputiti na bolničko liječenje. Ja očekujem da će zatvorski ljekari odmah nakon prijema mojeg branjenika i uvidu medicinsku dokumentaciju kao i zdravstveno stanje u kojem se on nalazi, naravno njega uputiti u klinički centar Crne Gore gdje će ljekari, specijalisti, naravno donijeti jednu odluku da se tok i postupak liječenja mora obaviti, nastaviti u bolnici i da moj branjenik nije osoba koja može zbog zdravstvenog stanja izdržavati pritvor u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Specijalno tužilaštvo prije mjesec i po izdalo je nalog za hapšenje Marovića, koji je jedan od osumnjičenih za malverzacije oko prodaje zemljišta u zaleđu Jaza, u kojem je prema navodima tužilaštva opština Budva oštećena za 1.400.000 eura. Marović je u proteklom periodu bio van Crne Gore, a prema riječima advokata nalazio se na liječenju u Beogradu. Na spekulacije medija da će odbrana pokušati da se nagodi sa tužilaštvom, Begović kaže da je u fokusu odbrane u ovom trenutku zdravlje njihovog branjenika. U ovog trenutka mislim da nije uputno govoriti o tome, budući da je odbrana fokusirana prije svega na zdravstveno stanje okrivljenog Marović Miloša, a vrijeme će, kao što je rekao mnogo puta do sada, pokazati na koji način će odbrana postupati i kako će tužilaštvo djelovati. U ovom slučaju ranije su status svjedoka saradnika dobili bivši predsjednik opštine Budva, Rajko Kuljača, Igor Trnski, kao i Marovićev kum Marko Vujović.